Pozdrav svima, ovdje je Omar sa omizio.com i danas ću vam pokazati otvaranje novog iPad Minija s Retina zaslon. iPad Mini je druga generacija iPod Minija koja u sebi ove godine ima odličan 8-inčni zaslon s razlučivosti od 2048x1536 pikseli, što donosi 326 pikseli po inču, što je više nego iPad Air, te isto kao iPhone 5S. Pored novog odličnog zaslona, Mini u sebi sadrži dual-core A7 procesor te M7 koprocesor, koji kao što ste već čuli donosi odličnu performansu uz veoma malu potrošnju baterije. A7 procesor je klokiran na 1,3 GHz te u sebi sadrži grafičku jezgru klokiranu na 450 MHz i 1 GB RAM memorije. Ova kombinacija novog procesora i memorije čini novi Mini čak do 10 puta bržim nego prijašnji model. Veličina baterije u novom Miniju je poduplana na čak 24 kWh, što uz A7 i Retina zaslon još uvijek daje Miniju do 10 sati korištenja između punjenja. Mini dolazi sa 10W punjačem koji ga napuni od 0 do 100% za malo manje od 4 sata. Tu je naravno i Lightning konektor s Lightning kablom koji je sada standardan na svim novim Apple uređajima. Radi veće baterije, novi Mini je 0,3 mm deblji i 23 g teži, što ga čini 7,5 mm debljine i 331 g težine. Mini se u rukama osjeća veoma lagan te je puno lakši od zadnje generacije 10-inčnih tableta. Kao što vidite, definitivno možete uzeti u jednu ruku, što će ga učiniti puno mobilnijim i lakšim za korištenje nego 10-inčni Air. Prednja FaceTime kamera je zadržala 1,2 megapiksela te omogućava slikanje slika razlučivosti 1280x960 pikseli. Ovo je ista kamera koju možete naći na iPhone 5S i iPhone 5C. Tu je naravno i audio jack te dupli mikrofon za kvalitetnije FaceTime i Skype pozive. Ozadu možete naći prošlogodišnju 5 megapikseli kameru koja uz kombinaciju s iOS 7 softverom slika prilično dobre fotografije koje možete vidjeti u detaljnoj recenziji na Omizio stranici. Ove godine uz Lightning port Mini uključuje stereo zvučnike koje još uvijek možete naći na dnu uređaja. Tablet je dovoljno glasan za slušanje radija i podcasta, ali za ozbiljniju glazbenu zabavu će vam biti potreban eksterni zvučnik. Uvijek više detalja o iPadu Mini možete naći na Omizio stranicama. Ako vam se sviđaju naša videa, pretplatite nam se na YouTube kanal, te lajkajte i podijelite ovaj video s prijateljima. Do slušanja!